thank mm -hmm. you Poštovani gledatelji, dobar večer vam. S nama je večeras jedno poznato lice izgrada, barem po pitanju Dubrovačkog govora. To je njeno područje. Doktorica znanosti Ivana Lovrić-Jović. Dobar večer vam. Dobar večer. Jesam li nešto propustio u najavi? O ne, pa mogla je biti kraća. Mogla je biti kraća, dobro. Že je sada Ivana Lovrić-Jović i što radi? E, u Dubrovniku, u mom povremenom, privremenom e, i pradavnom e, staništu, e, gdje se bavim poslovima vezanim za vođenje podružnice, instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje, institucije gdje sam zaposlena od 97. godine, u ovom trenutku u zvanju e, znanstveno, višega znanstvenoga suradnika. E, podružnicu smo osnovali prije, to se vjerojatno zna, ali neće biti loše ni ponovit, prije četiri godine. E, ona dijeluje, ono što je najjasnije e, i najprisutnije u medijima, e, to su radionice Dubrovačkog govora za e, osnovno školce m, koje smo u početku organizirali, pa, i, pa je tako i do sad, e, sa, s knjižnicama grada dubrovnika e, događaju se u dva ciklusa za vrijeme akademske godine prvi ciklus, ciklus je jesenski drugi je proljetni ovo je već treća godina e, ja ih moderiram osmišljavam e, suradnica nikolina kurajica Atistica, profesorica hrvatskog jezika ih izvodi e, vrlo uspješno u smislu da e, dobiva potpunu pozornost učenika koji u tom dobu pet i šesti razredi su u pitanju. U, uglavnom nemaju e, interese toga tipa. E, tako da to što oni izlaze pjevajući i odnosno recitirajući e, negromanta je već velika stvar. Radionice nisu obrazovnog i didaktivnog, odnosno donekle jesu toga tipa, ali s obzirom da govorimo o dubrovačkom govoru, što je organska pojava i ne može se standardizirati, odnosno nije standardiziran i nema normu toga tipa kao standardni jezik, ima svoju prirodnu unutrašnju normu, ali on nije materijal koji se ima poučavati, nego isključivo opisivati, tako da učenici dobiju jedan dosta strukturiran, na široko i na duboko pregled onoga što je Dubrovačko u nekom Dubrovačkom tekstu, prvo suvremenom, a kasnije idemo u Držića, tako da ih se osvijesti o elementima koji su dubrovački u pojedinoj rečenici, jer to nije samo leksik. Idemo se mi vratiti na dubrovački govor, ono o čemu bi ja najviše pričao zapravo u ovoj emisiji. Dosta ljudi, dosta čeljadi se bavi dubrovačkim govorom. Dakle, netko ko nije jezikoslovac u struci ili netko, recimo kao što sam ja novinar sa svojim emisijama, da ne idem sad u nedogled, koliko to može biti dobro ili loše za jedan govor, za jedan dijalekt, da se proučava i da se davaju teze sa neznanstvene razine? Pa dobro je pitanje e, i ima jasan odgovor. Nije maglovit taj odgovor. Spomenuli ste kako se vi bavite tim govorom sa, sa novinarske. Dok se vi bavite njime sa novinarskog motrišta, o, to je samo... Dobro, ne može biti to, tu ništa loše. Znači, vi na neki način pozivate ljude koji se njime bave da bi oni govorili o tom govoru sa, s njihovog motorišta. E, naravno, kao što se svi mi ponekad volimo baviti medicinom zbog našeg zdravlja ili očuvanja zdravlja ili nekih tegoba i bolesti, često se može ne znam čuti ljude kako vrlo e, suvereno vladaju e, terminima iz medicinske znanosti premda nisu e, medicinski radnici na isti način ljudi si daju i to je prirodno pravo da e, diskutiraju raspravljaju o svom govoru premda se njime ne bave bilo bi stvarno zakidajuće reći da to ne smiju raditi dok je to razgovor dok su to diskusije na kraju krajeva govor je ipak identifikacijski faktor vrlo važan pa se u, po tom pitanju svatko želi baviti svojim identitetom on je sada počeo biti vrlo atraktivan kao tema razgovora i tema novinarskih emisija u znanosti je uvijek bio važan. Sad je postao važan i Dubrovčanima, ajmo tako reći, nestručnjacima, lajcima. I dok god e, ti entuzijasti e, imaju mjere, odnosno znaju e, koliko se mol, na koji način se netko ko nije jezične struke, e, može i smije baviti, naravno da to zakonom ne možemo e, opisati, ali nije sve što nije zakonom opisivo dopušteno od pristojnosti nadalje. Ne možemo ni pristojno baš, baš zakonom ovaj, ograničiti. E, dakle, dok god je čovjek hajmo reći, svjestan, razuman ili barem se bavi nekom strukom vrlo ozbiljno. Naime, vrlo rijetko se nekakav stručnjak na nekom području bavi nekom tuđom strukom. Daleko od toga da se, ne smi, da se sami govornici ne mogu baviti dubrovačkim govor, pa to je njihov, njihov govor, njihovo ajmo reći vlasništvo. Međutim, dok se oni njime bave smotrišta govornika, a to znači ajmo što više govori taj govor, ajmo s djecom doma, unucima, nečacima ili vlastitom djecom govoriti taj govor, ja bih rekla da je to vrlo lijepo i e, hvale vrijedno bavljenje, ajmo reći, e, Dubrovačkim govorom, odnosno promoviranje i jedino mogući način na koji se on može e, održavati ukoliko to želimo. Ali kad se mi počnemo e, kao nestručnjaci e, baviti tuđom strukom tako da ostavljamo neki ozbiljan trag e, pisani ili E, neki drugi, danas na youtube -u puno postoji tragova o svemu, naravno da ćemo tu mi razabrati što i vrijedi, što ne vrijedi, ali svatko može u vlastitoj nakladi izdat bilo što. što dakle, hoće. u svemu postoje granice, pa tako i u proučavanju Dubrovačkog govora i nametanju nekih teza ako nisu od strane znanosti. Tako je. Naravno da se tu sad ne može uvesti neka prohibicija, ne daj Bože, ikome da se ičim bavi, ali recimo da ja izdam ne znam, neki medicinski priručnik za e, bolji san ili e, cijepljenje što je danas, ili, da a to je isto, to je slična tema. Ovaj, ne bih imala nikakvu vrijednost ni valjanost u tom, jer ne bih imala recenzente, jer bi se vidjelo da Ivana Lovrić i Ović, jednostavno da joj to nije područje e, djelovanja, odnosno područje obrazo, da se nije obrazovala u tome i da ne radi u tome. Tako da uglavnom e, ti uradci neće imati ni velikog e, odjeka. S druge strane u e, manjku literature leksikografske e, koja se tiče Dubrovačkog govora, sigurno da su glosari i ti riječnici, ja ih radije nazivam glosarima jer nisu po um, pravilima struke izrađeni, nisu potpuno pravila struke uh, u, u njih uvrštena, oni su nam dobro došli. Ako ih, nama čak, znanstvenicima, ako, ih, uh, ako se njima koristimo, E, e, odgovorno, to jest mi ne možemo iz takvog glosara crpiti, odnosno e, ne možemo uzeti riječ i smatrati da je ona sigurno postojala. Mi samo, to nam može biti jedan putogaz da tražimo je li riječ stvarno potvrđena u nekim ozbiljnim, odnosno stručnim e, riječnicima. Vratimo se sad na radionice Dubrovačkog govora, to ste već spomenuli teško će te radionice zapravo očuvati i naučiti Dubrovački govor, ali nekako spominjanje Dubrovačkog govora među najmlađim generacijama, onda će djeca znat da je to nešto važno i znat će o Dubrovačkom govoru. Tako je, tako je. Diže se svijest o e, važnosti poznavanja, ako ne, i uporabe. E, Djeca se tamo znači bivaju informirana. Nitko njih ne smije i ne može i neće uh, prozivati uh, poslije u školi ili na ulici što nije rekao uh, funjestra nego prozor i tako dalje. Ali bi bilo lijepo za početak, recimo ovaj drugi dio radionice je koncipiran tako da se radi Držićev uh, tekst. Uh, već time ćemo mi kod djece stvoriti neko temeljno znanje kako bi se oni mogli snaći ako ništa u uživanju u predstavama e, držićevih tekstova i svih e, suvremenika, a one se događaju u gradu Dubrovniku i one su timbar toga grada e, u, u, širem, e, u širem gledanju, tako da ja smatram da se držić danas ne razumije i da nije očekivano da se ne razumije i odavno sam zato da se takve predstave pogotovo ako su neki novi tekstovi koje, nismo navi, koje za koje ne znamo radnju, jer smo je eto pamtili iz, kao neki libreto iz djetinstva. Ja sam zato da se to prikazuje uz titlove na što se neki Dubrovčani ovaj, čak iz krugova koji imaju utjecaja na tako nešto zgražaju, smatrajući da današnji eh, građani eh, grada Dubrovnika poznaju taj govor. Ja mislim da ga ne poznaju jer nije očekivano da ga poznaju jer je to govor star pet stoljeća i jednostavno govor traje kroz mjenu. Znači njegov život se sastoji od mjene, od promjene i njegova promjena je E, potvrda njegove prirodnosti, ajmo reći, da se zadržao u, onom, e, u onoj razini u kojoj, ajmo reći sad, Držića kao jedan presjek, to ne bi bilo nešto prirodno. To bi bio nešto kao standardni jezik koji ne, nema tolike e, mogućnosti jer ga neko kontrolira, jer ima normu. E, više puta sam rekla da je Držić čuo Vojnovićev govor, on bi se isto vjerojatno uhvatio za glavu u što se je pošao taj Dubrovački, isto kao što da je... E, Vojnović čuo govor, ne znam, mog djetinstva ili mog oca, on bi se isto jako razočarao. Možda nadogradila sam tu maštu i time da je možda, evo recimo, Vojnović isto e, bio nezadovoljan govorom svojega grada u svoje vrijeme. To je vrlo vjerojatno. Ali evo, ipak, evo, stajalište sa neznanstvene struke što sam ja možda primijetio. Evo, vi ćete mi ispraviti ako je netočno. Italijanizmi su nekad bili utjecajni u našem govoru, znači u dubrovačkom jeziku i književnosti. Jezik i govor nisu isto, to ćemo isto kasnije malo. S druge strane, danas su anglizmi to što su nekad italijanizmi bili. No ipak moj je dojam da nekako anglizme lakše prihvaćamo i ne prilagođavamo ih, nego samo direktno dođu kao riječ i to je to. Je li to istina? Pa jes, zato što oni u ovom trenutku dolaze takvom brzinom i u tolikoj velikoj mjeri da, je, da se ne uspiju e, početi živjeti životom hrvatske riječi. O, dogodit će se pogotovo za one koji se češće upotrebljavaju da će preuzeti naše morfološke nastavke i da ćemo kao što smo sa riječi sendvič koja se u početku pisala sa, duplom v i, sa duplim v i ch a na kraju danas se ponaša kao e, pleše zajedno sa, Dubrovaj, sa, sa ostalim hrvatskim riječima e, i nastavcima i tako dalje i sa č to će se dogoditi sa nekim riječima koje će se dugo zadržati iz svijeta računalnog nazivlja su to najčešće jeli sad novi anglizmi, ali to su i e, žargonizmi, e, znači govor mladih, koji protiv kojih ne treba preveliki otpor. Raditi jezikoslovci poduzimaju one mjere za koje ajmo reći su tu postoje kao struka, a to je stvaranje strukovnog nazivlja e, u okviru evo u institutu recimo Postoji projekt Struna, strukovno nazivlje e, sa masu vanjskih suradnika i tamo se kroji, tvori nazivlje Hrvatsko za e, te anglizme, latinizme ili ne znam, galicizme. A što se tiče romanizama, taljanizama za Dubrovački govor, oni jesu, e, ostavi, oni jesu neki pečat Dubrovačkog govora. Međutim, kada se mi danas kada Dubrovčani pokušavaju dozvati starije slojeve Dubrovačkog govora, recimo one iz njihovog djetinstva, onda će najprije posegnuti za upotrebom taljanizama ili latinizama, romanizama, nikada se neće latiti ne znam, nekih lijepih, starih, slavenskih riječi tipa doglasak za vijest koja je potvrđena u korpusima tipar Ručinčić za plateni ubrus. Jednostavno, te slavizmi, slavenske riječi iz Dubrovačkog govora nisu toliko atraktivne, smatra se da one ne daju taj identifikacijski moment, a zato treba obavijestiti da su oni taljanizmi, odnosno gotovo svi taljanizmi koji se rabe u Dubrovačkom govoru, nisu ni po čemu samo Dubrovački, nego su najčešće sastavni dio svih priobalnih govora što više danas rječnik crnogorskog standardnog jezika uvodi svoje romanizme, taljanizme iz svojih lokalnih govora znači stavlja ih na jednu ajmo tako reći višu razinu standardnu ima tu riječi većina tih riječi, ne znam, sad mi ne pada na pamet, tipa umrela za ombrelu, e, lincuo, e, dobro, oni imaju fažol, nama je to više neka okolno-dubrovačka varijanta, oni ih stavljaju u standard. I sad netko bi mogao nategnuti tezu i reći, aha, dubrovački onda ima riječi iz kao i crno... Znači, da, da, nisu da. romanizmi jedina divota dubrovačkog nekako... govora. Ja pretpostavljam Melodični da crnogorci to rade zato da bi se što više izdiferencirali sa dosadašnjim crnogorskim, to je srpskim. Zapravo žele se što više razlikovati od srpskog. Pretpostavljam da je to zato. A i zato se onda potpomognu sa romanizmima koji jesu sigurno crnogorska crta, a nisu srpska. Uh... Često su neke riječi koje su zapravo zamijenjene u hrvatskom jeziku, odnosno e, kad su jezikoslovci izmislili neku riječ kao alternativu za tuđicu, izazvale podsmijeh. To moramo znat primjerice brzo jed ili za fast food, ako se ne varam, ili dodirnik za e, dodirni zaslon. E, jer vi se bavite time kao... Da, ne bavim se ja, ali se bave moji kolege. I evo, vi ste već u jednoj rečenici izrekli jednu stvarno podsmjeha vrijednu riječ. I takve se riječi onda, kao što smo vidjeli, ne zadrže ni dodirnik, ni vjetro, mlat, ni ne znam što je bilo, ali ste u istoj rečenici upotrijebili riječ zaslon, koja je očito bila sretna tvorenica i zadržala se. Zaslon danas upotrebljavamo vrlo neutralno, vrlo spontano. E, znači da je bila sretno rješenje treba imati mjere i u tome i na kraju krajeva nitko ne može baš toliko prisiliti e, pa ni same stručnjake sigurno neće jezikoslovci prisiliti stručnjake računalnog računalnih područja da rabe te riječi ali će im dati prijedloge daće će im rješenja koja mogu oni, kako vi kažete, izmisliti, zapravo tvoriti po raznim načelima, mogu stvoriti riječ, ona se nekada stvori sama, iz naroda, iz same struke, a nekada ne, pa onda ulječu jezikoslovci, tvorci novih riječi i to je svakako dobro. Evo, za kraj, ono što sam spomenuo, ostalo nam još razraditi. Često se spominje dubrovački jezik iako to danas nije točno je li to točno u kontekstu onda dubrovačke republike koja je razlika zapravo između jezika i govora o tome smo puno pričali u ovoj emisiji ali svaki put je drugačiji odgovor pa eto da sada čujemo i novo stajalište aha pa dobro razlika između osnovnih značenja i najčešće uporabe riječi govor i jezik jest velika govor je dubrovački, jezik je hrvatski, to su dva, dvije različite razine. Dubrovački govor pripada hrvatskom jeziku kao jedan od govora. Jezik je standardni, on je nikome nije prirodan nitko ga nije naučio u svojoj koljevki odnosno nikome nije toliko materinski da ga je naučio doma svaki standardni jezik na svijetu se uči u školi i nastaje zato da bi se stanovnici jedne zemlje mogli e, razumjeti kada je to potrebno e, naravno vijesti centralni dnevnik je situacija kada moraju svi stanovnici jedne zemlje razumjeti ono što govori se na, tim, na tom središnjem eh, informativnoj emisiji to je najbolji primjer ali nekada se ne znam moraju susresti u poslu možda međimurac i korčulanin oni isto moraju imati neki kod kojim će eh, moći a da to baš nije engleski jezik ovaj, de kojim će moći eh, komunicirati eh, svaka država se dogovara eh, kakav će joj biti eh, standardni jezik eh, uvijek je u njegovoj podlozi neki od govora, na primjer u Italiji je to Firentinski govor, zbog utjecaja koji je Dante izvršio. U nas je to Dubrovački zbog utjecaja koji je Gundulić izvršio. I standardni jezik se zna gdje se govori, gdje se mora govoriti. On se ne mora govoriti u, na ulici doma, ali se mora znati, on mora biti u školi ocjenjivan. E, u školi se u principu ako sat nije takav da se e, obrađuje baštinska neka tema, pa recimo, i jezična, ne bi smio govoriti e, govor lokalni nego isključivo standardni jezik i to jako dobro znaju i time vladaju profesorice hrvatskoga jezika. E, dok je govor organska pojava, znači prirodna je, uči se u okviru obitelji i tako se jedino i održava, ali se dubrovački jezik može reći u kontekstu jezik... dubrovačke republike i da. tadašnje književnosti. Da, dubrovački jezik je jedan termin koji je povremeno i privremeno znao se pojaviti u znanstvenim tekstovima E, zato što je, na primjer, Žarko Muljačić, veliki filolog koji se bavi dubrovačkim e, govorom, e, on ga je nazivao jezikom, a u jednom trenutku je utvrdio da, odnosno zaključio, da e, s obzirom da je taj govor tadašnji bio, e, nećemo reći savršen, ali bio je, e, imao je strukturu, i sve elemente da je mogao funkcionirati kao jezik. Na primjer, imao je vrlo razvedeno nazivlje administrativno pravno i tako dalje. To što znam iz tih svojih korpusa koje sam obrađivala. On je utvrdio da da se Republika Dubrovačka održala kao samostalna država, Republika zapravo, onda bi automatski Dubrovački govor skočio na E, razinu, e, socio, na razinu zapravo jezika, sociolekta. Ne bi više bio dijalekt, nego bi bio, so, bio, bi jezik jedne države. I tada bismo ga mi, odnosno jedne republike samostalne, tada bismo ga mi mogli nazivati jezikom, danas to više u nazivlju e, ne funkcionira. Hvala vam na ovom razgovoru, isteklo nam je vrijeme, ali bit će još prilike sigurno. Hvala vam. A vi, poštovani gledatelji, emisije koje smo večeras spomenuli, dakle, epizodu Kolende Mata Zamanje, epizodu Radionica Dubrovačkog govora možete pronaći na našem YouTube kanalu. Do iduće nedjelje, lijep pozdrav, dobranoć i uživajte u ostatku večeri.